Nemoj svoju ljubav stavljati na zlatarsku vagu. Ne započini najprije odvagivati koliko ćeš dati niti odmjeravati koliko daleko treba ići. Neka tvoja ljubav bude spontana. Odvagivana, odmjeravana ljubav i nije ljubav. To je račun i ne donosi radosti tako nećeš biti sretan, nego životariš nepokretan i ravnodušan, a dani prolaze kao umorni, spori putnički vlak. U tvojoj nutrini nikada neće biti toplo, nikada nećeš imati volje zapjevati i poskočiti. Spontana ljubav je nešto fantastično spontana ljubav prema svojem mužu prema svojoj ženi prema ljudima u tvojoj blizini u tvojoj okolini prema onome tko pati prema onome tko stoji na rubu spontana ljubav tek ćeš po njoj postati čovjek tvoje bogatstvo nije ono što imaš ono što posjeduješ od materijalnih dobara nego ono u čemu uživaš ako se možeš radovati cvijeću smješku igri djeteta bogatiji si i sretniji od milionera. spontana ljubav prema ljudima i stvarima koji te okružuju to je tvoje najveće bogatstvo tada se možeš odreći mnogo čega drugoga što čine majke nikada nisi bio toliko jedno s jednim čovjekom nikada toliko prisno povezan kao sa svojom majkom. Ona te je nosila, hranila, odgojila, meso od njezina mesa, krv od njezine krvi, pio si svoj život iz kaleža njezine ljubavi. Tvoje rođenje bilo je za nju, nakon svih bolova, divna radost. I bilo bi jako žalosno, ako danas za svoju majku ne bi više bio radost. Prave majke su fantastične, starije kao i one mlađe koje su upravo postale majke. One se redovito ne bave pronalascima, nemaju katedre, ne grade ceste, mostove i gradove. One čine neizmjerno više. Stvaraju ljude za sutra. Majke donose u svijet ono što je najvažnije od svega, ljubav. Bog svako dijete ljubi srcem njegove majke. Gdje majke kapituliraju, tu umire ljubav. A gdje je ljubav mrtva, tu više nijedan čovjek ne može vjerovati u Boga ili u život. Zaštićenost, sigurnost. Svaki čovjek koji dolazi na svijet, čitav svoj život traga za zaštićenošću. Želi naći dom, sigurnost, ljudsku toplinu. Tko ne nađe sigurnosti, pogođen je, načet, ne osjeća se dobro u vlastitoj koži. Dijete mora naći nježnosti i sigurnost u oca i majke. Mladići traže sigurnost kod djevojaka i obrnuto. Ljudi traže zaštićenost i sigurnost u braku i prijateljstvu. Temelj svake sigurnosti jest ljubav. Gdje nema ljubavi, nego vlada sebičnost, tu se razara sigurnost. Ljudi postaju usamljeni, više ne znaju kamo pripadaju. Gube svaki oslonac, bez domovine su, uvijek nekamo tjerani, a nikada zadovoljni. Drama našeg vremena jest da jedni drugima više ne možemo pružiti sigurnost, sigurnost i zaštićenost doma, jer ni sami više nismo zaštićeni, jer smo zaboravili ljubav, jer smo napustili izvor svake ljubavi, Boga. Želio bih ti jednostavno reći: Pokušaj tihim obraćanjem Bogu opet naći ljubav. Ako si u Bogu zaštićen, moći ćeš i svojim bližnjima dati toplinu, zaštićenost, dom i tako ćeš postati sretan. Manje zahtijevati Da bi bio sretan, ne moraš u prvome redu povećavati svoj imetak, nego smanjiti svoje zahtjeve. Mnogi postupaju upravo obrnuto nezadovoljni su onim što imaju i pokušavaju dobiti stvari koje im zapravo nisu potrebne. Ali oni to žele jer i drugi to imaju, jer se to u reklamama hvali i ne kao zadnje, da bi time imponirali ljudima koji ih ne mogu podnijeti. Ti nemoj tako. Nećeš time biti ništa zadovoljniji, a možda upadneš i u dugove imao bi samo jednu nekorisnu stvar više, a sutra bi ti se opet prohtjelo nešto drugo. Prije ili kasnije ipak ćeš ustanoviti da sa svim tim suvišnim stvarima ne postaješ sretniji. Bogaci i sretan ne ako posjeduješ mnogo, nego ako se znaš mnogo čega odreći. Ne teži za posjedovanjem bogatstva nego teži za tim da budeš bogatstvo za druge Gdje je ostalo cvijeće Kaži gdje je ostalo cvijeće Cvijeće dobrih ugodnih lijepih stvari u novinama i na televiziji u svakodnevnim razgovorima ugušilo se i umrlo u lavini izvješća o nasilju, ubojstvima, katastrofama, velikim i malim skandalima. Nitko ga nije vidio, nitko za njega čuo. Ugušilo se i umrlo u novčaniku trgovaca senzacijama na usnama zlogokih proroka. Kaži gdje je ostalo cvijeće, cvijeće malih pažnji, cvijeće onoga da smo dar jedni drugima muž ženi, žena mužu, svi ljudi jedni drugima. Propalo je u malim kućnim ratovima, u krizama i svađi, jer smo tako tvrdoglavi, jer ne možemo prevladati svoju smiješnu osjetljivost, svoju razdražljivost. Kaži, gdje je ostalo cvijeće? Cvijeće zaštićenosti i sigurnosti što je možemo pružiti jedni drugima. Imaš srce, a evo, tu je čovjek koji te treba. Zar si slijep i gluh? Putovi do srca. Možemo slati rakete na daleke planete, sateliti munjevitom brzinom prenose vijesti s jednog kraja zemlje na drugi. Ali svi teže, ali sve teže nalazimo putove do duha i srca onih koje volimo. Žena kaže: Najčešće ne uspijevam s njim razgovarati. Ne nalazim više kontakta s njom, govori muž. Koliko mu god govorimo, dijete nas uopće ne sluša, kažu roditelji. Koliko dugo već nisi prošetala sa svojim mužem, prošetao sa svojom ženom držeći se za ruke? Možeš li se još uključiti u igru svoje djece? stisak ruke, milovanje, tihi dodir i već nastaje ozračje privrženosti i naklonosti, dublje od ikakvih riječi. Blizina, kontakt, nježnost, stvari su kojih se često moraju odreći upravo oni ljudi koji ih najviše trebaju. Bolesni, usamljeni, oni koji trpe. Dragi dodir, postigne kad kad više od čitavog vodopada lijepih riječi, ali pazi da iz dodirane nastane osvajačka želja za posjedovanjem. Mnogi brakovi se danas razilaze, sve više stojim pred pitanjem zašto ljudi ne ustraju u ljubavi. Ta toliko su strastveno željeli jedno drugo, odlučili se jedno za drugo, zašto je sada tako teško kad se iz dana u dan mora živjeti jedno s drugim najčešće jedno od drugoga očekuju previše onaj drugi treba biti ljubazan onaj drugi treba mene nositi na rukama onaj drugi ne smije biti loše raspoložen onaj drugi ne smije predbacivati zato je nada se važno da uzajamno uvažavanje i ljubav neprestano rastu već sitnice mogu popraviti klimu. Riječ priznanja, kompliment, pažljivo odabrani dar. Pokušajte uvijek iznova mirno razgovarati jedno s drugim. Razgovor pun povjerenja, podijeljena radost i zajednički podneseno trpljenje obnavljaju i potkrepljuju povezanost. Draga ženo, budi srdačna i razborita dragi mužu, nemoj biti ravnodušan i hladan. Nađite vremena jedno za drugo, samo će prava ljubav ustrajati. Ne čekati dok bude prekasno. Možda još imaš oca i majku, možda si oženjen. Budi tada prije svega kod kuće srdačan, pun pažnje i dobrote prema drugima jer kad otac ili majka muž ili žena umru često se dogodi da onima koji ostanu djeci ili bračnome drugu bude jako žao što su katkad -kad prema njima bili tako malo ljubazni tada ćeš najprije pomisliti na trenutke kada si prema starom ocu ili prema staroj majci bio nestrpljiv krut te nisi imao razumijevanja kada je možda bilo velikih poteškoća. Kao muž, sjetit ćeš se tada prije svega kako si prema vlastitoj ženi pokazao ponekad premalo poštovanja i sposobnosti su uživljavanja, a kao supruga postaćeš možda svjesna koliko je tvoj muž morao biti razočaran zbog tvog lošeg raspoloženja i ljubomore, zbog tvoje izostale naklonosti tek tada ćete osjetiti koliko je onaj drugi potiho trpio. Tada ćete, a da to nitko ne vidi, briznuti u plač. Da sam barem imao još samo pet minuta, da sve reknem i sve opet popravim, samo pet minuta, ali prekasno je žaliti ako se čeka da netko umre. Jedina šansa ako te zadesi bol, nemoj se pobuniti. Nemoj reći nemoguće, sve samo to ne. Ne mogu prihvatiti, to je preteško i previše nepravedno. To nisam zaslužio. Trpljenje je tajna. Zadesi iznenada brutalno i nemilosrdno. Prometna nesreća, bolest, hendikep, stramputice kojima krene dijete smrt dragog čovjeka. Gotovo se gušiš od bola i želiš sve odbaciti, sve napustiti, ali to je očaj koji sve čini samo još gorim. Pokušaj prihvatiti. Možda možeš postati novi čovjek, nutarnje dublji i bogatiji, dobrostiviji, s više suživljavanja su u položaj drugoga. Pokušaj prihvatiti. To je tvoja jedina šansa. Trpljenje čini tvoje srce većim i širim i otvara ga za nikad dotle upoznate radosti. Vlastitim trpljenjem ti možeš postati luka spasa za ljude u potrebi. Priča se ostvaruje. Budi dobar prema ljudima, ljubazan, pažljiv, prije svega prema bolesnima, hendikepiranima, starijima, prema ljudima koje je život potisnuo na rub. Donesi cvijeće ljudima dok su oni još živi. Nemoj čekati da umru, pa da onda osjećajno uzdahneš, nisu imali mnogo od života. Zašto toliki ljudi nemaju ništa od života? Jer nemaju prijatelja, ljudi koji ih vole jer nigdje ne nalaze znak simpatije, jer za njih cvijeće nikad ne cvate. A cvijeće može kad što učiniti čuda. Ne mora to biti nikakvo skupo posebno cvijeće, obično jednostavno cvijeće, smješak, dobra riječ, mala gesta, i to je cvijeće. I najmanji cvijet, darovan toplim srcem, pripovijeda onima koji ga dobiju lijepu priču divnu priču o komadiću neba na zemlji gdje su ljudi jedni drugima anđeli gdje za svaki strah za svaku bol i za svaku suzu postoji prijateljska utjeha gdje ljudi jedni za druge cvatu kao cvijeće čujem iz usta tisuću bolesnika hendikepiranih, starijih i usamljenih isti krik. Donesi mi cvijeće prije nego umrem. Učini nešto da ta priča postane stvarnost.